Ima stvari koje ti u svojoj naivnosti ni ne slutiš, mili moj kolibriću. Nažalost, još uvijek imam neke konce koji prorade u danom trenutku. Nije tajna da si kupio kuću od klancira, da živiš s onom gabikom koje ne znaš ni početak ni kraj i da se družiš s Peđom. Jedan se uputio u daleku destinaciju, kako se to sada kaže. Drugi se infiltrirao u našu vojsku i to na vrlo rafiniran način. A ona je određena da tebe čuva. Čuvati se može na razne načine. Raspored poslova oni odavno znaju. Pa zar ti misliš da si samo tako dobio povoljnu cijenu od klancira? Pa da on je sve dobro isplanirao. I svoj odlazak, jer je znao da će kad tad početi potraga za ubojicama iz onog Kosovog i udbinog sistema. Još nije počela, ali vjeruje da ćeš to doživjeti. Tu se već stvorilo zaleđe u liku Peđe, koji sada izgara za vojnom slavom hrvatskih tigrova. On glumi iskrenog prebjega iz neke nedorečene i kao sporedne službe, koja je u stvari bila tajna služba ubojica partijske šake. Ali to kao gotovo nitko ne zna. Kad se ispuni vrijeme, on će lukavo prebaciti sidro na drugu stranu. Na onu koja je napustila sabornicu pri izglasavanju nezavisnosti Hrvatske. Već ga čekaju službeni poslovi, već su dogorile svijeće u nekoj novoj kockici za vrijeme dogovora kome, što i kako. A što misliš o svojoj priglupoj kokici Gabiki? Misliš da je radi ljubavi provela s tobom svoje najdosadnije godine? Pa odakle znaš šta je to ona rekla? Šahnula mi je ptičica. Poštovani i dragi uzvanici, ja se divim svakom od vas koji je došao danas po ovoj strašnoj vrućini na ovu našu skromnu i knjižicu, jer ovo nije velika knjiga, može se mirno nazvati, unatoč tome što ima 120 stranica, omanjom knjigom nakon jedne povelike koja je neposredno prije toga bila objavljena, a to su moji zapisi memoarski. Pozdravljam vas sve srdačno kao prijatelje i želim da nekako ponesete sobom neku, kao što se to uvijek pamti, samo jednu aureolu koja ostaje iza nekog čovjeka, iza neke knjige, iza nekog filma ili bilo kakvog susreta kao što je danas ovaj naš. Ovdje vidim draga, mila lica, poznata, koja su sa mnom provela po 30 godina u radu za ovu našu domovinu Hrvatsku. Vidim lica koja su došla puna znatiželje oko ovoga maloga dijelca, jer to jest malo dijelce, to nije nekakvo veliko dijelo, niti je to, ali pripada jednoj mojoj obsesiji koja neprekidno mene kao po struci povjesničara, jer sam to i predavala, i samo da kratko ispravim poštovanoga kolegu Sesara, kojem sam kanila, kao i svima ovdje, zahvaliti na ovoj dvorani i na ovoj časti i na dobroti njihovoj, da su nas ovdje primili i pristali predstaviti. Nisam predavala na fakultetu, nego sam završila filozofski fakultet i pedagoško, to je bio lapsus, ja mislim ovako slučajno nešto, prilikom predstavljanja, nego u nadbiskupskoj klasičnoj gimnaziji sam najduže ostala i 10 godina u klasičnoj u Križanićevoj, ali nadbiskupska je možda glavna jedna lokacija što se tiče moga radnoga vremena i moje profesure. Ne želim ništa reći, nego da sam jako počašćena ovakvim načinom i pristupom kojim su prišli ovom malom dijelcu ovi uvaženi kolege koji su govorili, naša
Marija Pejakić-Mikuljan, jedina predsjednica Društva hrvatskih književnika za ovih 119 godina koliko postoji, osoba koja je prošla mnoge tegovne trenutke, ali i slavne i lijepe u onim momentima kad je hrvatsko pitanje bilo na vagi, što će se dogoditi i kad se borila tamo u onim prostorima gdje sada vlada apsolutni muk, gotovo, pa se borila u Matici Hrvatskoj, gdje također vlada čudesno ozračje, pa i u drugim ustanovama gdje je svakako i sudjelovala kao urednica, kao književnica i tako dalje. Pa jasno onda Javor Novak, koji je naš veliki i poznati novinar, književnik sa svojim jednim sjajnim dijelom o kojem ljudi tako malo znaju o našem Jadranskom moru. To je nešto posebno što zapravo više se ne može ni kupiti ni nabaviti, jel tako? To je, pa se nema više, a nije dobilo onu svoju, to je recimo meni ostalo kao nešto sjajno. Pa onda tu naš legendarni Zdravko Tomac, koji je izdržao evo i sve ove napade, jer za dobrim se konjem dobro praši, tako kažu u Slavoniji, jel? Pa sad, velika je sjena njegova, hrast je velik, ima i svojih trenutaka kad je bio nekako možda udaljen, ali je svakako legenda ove naše domovinske priče od samog početka, pa i prije toga početka, pa je to do danas, i hvala im svima jer su se nekako potrudili ući u to tkivo. Moja misao neće se uopće više kretati oko ovog svega. Samo želim reći nešto. Ovih dana, kako se bilo proslavljalo iskrcavanje u Normandiji, dan D, posebno me se dojmila, to je povratni glagol me, se, mene. U našoj je javnosti taj glagol nestao, jer on više nije povratan, a trebao bi biti. Izjava gordo albionske premijerke May, koja je rekla: ja se osjećam ponizno pred braniteljima koji su tada iskrcani na toj obali i poginulo ih je u prvom danu 10.000. Dakle, ta riječ ponizan mene je potresla, ja sam se sva naježila od muke. Na koji način se naši branitelji tretiraju? Oni nisu tema ove knjige, oni su tema ovih mojih mnogih knjiga koje su ispred toga. Ali i u toj ima samo malo, nešto posvećeno. Na koji način se tretiraju naši branitelji u društvu? Ja sam u zadnjem HKV-u, portalu HKV, objavila jedan tekst koji ne smatram da je sad legendaran i da treba o njemu 5 dana pričati, ali vrijedi ga pročitati, jer ništa ne pišem što nisam prošla. Dakle, moja sjećanja, moje sudjelovanje u nekoj epizodi hrvatske povijesti, ovdje su u ovom zadnjem našem napisu osvrt na 3 braniteljske prosvjedne situacije u kojima sam i ja sudjelovala. Jednu smo već i zaboravili, to je ona odmah poslije smrti Tuđmanove, nikako da se sjetim datuma kad je počeo prosvjed na Markovu trgu, kad su policiju našu desetkovali
i pobacali na ulicu, pa su ti policajci koji su bili mahom ratni branitelji u Domovinskom obrambenom ratu bačeni na cestu i godinu dana su proveli u prosvjedu tamo. Nekako sa one sjeverne strane Markove crkve imali su ljeti jedan suncobran, a po zimi šator. Spavali su u sakristiji. Dolazila sam gore, tako reći, svakodnevno. Upoznala sam ih mnogo, oni su na smjenu dežurali. Spavali na podu sakristije koji je kameni pod. Imali su luft madrace, dakle nije im bilo lijepo. Oni su čekali da im se netko iz Sabora ili netko iz vlade obrati s nekoliko riječi. Nisu to dočekali. Dakle, nisu dočekali da se ispune njihovi zahtjevi. Jedan drugi takav protestni trenutak je bio 12. godine kad se na Jelačićevom trgu opet protestiralo nakon svega, a u isto vrijeme je bio već i prosvjed u Savskoj ulici sa šatorom. Ja se na to osvrćem u tome tekstu. Mene je sablaznilo kao sudionika tog prosvjeda mirnog. Mi smo pjevali, mi smo imali samo hrvatske zastave, ništa drugo, i pjesmu. Sablaznilo me kad su se pojavili neki ljudi koji još danas sjede u Saboru i o kojima se danas piše strašne, ružne stvari, koji su došli i pljunuli doslovno, fizički na mladog Jastreba, koji je rekao pa nemojte to raditi. Dakle, zato se moj tekst i zove Prosvjedi i pljuvačka. Osjetila sam se tako poniženom, tako uništenom, tako prostački zapostavljenom. A mislim da svaki čovjek, pa i najmanji, koji je tamo došao na taj prosvjed, a bilo nas je oko 30.000, vrijedi barem jednu rečenicu. Vrijedi onoliko koliko je srca i ljubavi unio u taj svoj dolazak. Naravno da je uvijek i onih koji ne žele ovo sve o čemu su moji dragi prijatelji i predgovornici iznijeli svoje mišljenje o ovoj maloj knjizi koja zapravo otvara mnoga pitanja.